U studiju pozdravljam Martinu Dalić, potpredsjednicu Vlade i ministricu gospodarstva, malog i srednjeg poduzetništva i obrta. Dobrodošli. Dobar večer. Treba li mijenjati uvozne kvote za radnike i nije li apsurdno da nam se građevinarstvo oporavlja, a s druge strane možda neće moći završiti neke poslove zbog nedostatka radnika? Pa ono o čemu govore ovi poduzetnici i građevinari u stvari je nešto što smo znali, da sa ubrzanim gospodarskim rastom će se pojaviti povećana potreba za radnom snagom. Prema tome, ja bih rekla da je sigurno i razmatranje kvota za uvoz radne snage na dnevnom redu i vjerojatno ćemo o tome morati razgovarati. Ali ono što isto tako želim istaknuti je da se te odluke donose u Gospodarsko-socijalnom vijeću, da će biti donesene u konzultaciji sa svim socijalnim partnerima, ali ipak važno je da nije svrsishodno u stvari usporavati stvarnu gospodarsku aktivnost sa ograničenjima koja ne donose rezultate u traganju za radnom snagom na domaćem tržištu rada, što upravo poduzetnici ovdje ističu. Koja će biti vaša uloga kao potpredsjednice Vlade? Pa moja uloga kao potpredsjednice Vlade bi trebala biti smanjivanje efekta silosa među resorima. Naime, kada Vlada polagano uđe u svoj uobičajeni ritam, onda se vrlo lako događa da svako radi u okviru svoga resora, da na neki način se mnoge stvari ne mogu provesti, jer eto kolege iz drugog resora nisu zainteresirane, ne žele. I ja svoju ulogu kao potpredsjednice Vlade u stvari vidim u poboljšanju te komunikacije, u razbijanju nekakvih internih barijera, kako bismo proveli ono što smo si zacrtali, a to je ubrzavanje gospodarskog rasta, poboljšanje gospodarske klime i općenito uvjeta za poslovanje, a naravno radi povećanja životnog standarda, da većih plaća i boljih radnih mjesta. Kad ste kod stvaranja pozitivnog ulagačkog ozračja, kako privući investicije? Pa jedna od svakako bitnih elemenata poboljšanja poslovne klime je i porezna reforma, o kojoj se danas i ovih dana puno govori i govorit će se još idućih dana. Da bi porezna reforma dala svoje pune rezultate koje očekujemo na poticanje gospodarskog rasta, iz resora gospodarstva, evo o kojem mogu i detaljnije govoriti, planiramo niz mjera u području pojednostavljenja regulative, poboljšanja regulative, uklanjanja administrativnih prepreka, uklanjanja parafiskalnih nameta, ispitivanja njihove svrsishodivosti, jer rekla bih da ukoliko sa ovakovim mjerama ne podržimo poreznu reformu, nećemo postići pune efekte na ubrzavanje rasta, jer poduzetnici vrlo često prigovaraju upravo na ovaj regulatorni, administrativni segment koji stvara značajne barijere. Svakoj vladi je to uvijek jedan od planova, međutim malo toga se na kraju izgleda u mandatu učini. Nadamo se da će se sada nešto promijeniti, no treba li popustiti pritiscima kad je o poreznoj reformi riječ? Pa evo, vezano uz ovo prvo, ja sam na neki način postavila sebi i Ministarstvu gospodarstva cilj da upravo na ovoj ljestvici Doing Business, koja je ovih dana aktuelna, se u sljedećih godinu i pol dana pomaknemo za 10 mjesta. Pa to je neki onako vidljivi cilj kojim ćemo moći mjeriti da li sve to što planiramo će i dati svoje rezultate. Jeste li upoznati sa situacijom vezanom uz povećanje naknade za obnovljive izvore energije? Kako će se to odraziti na gospodarstvenike? Pa u ovih 8 dana koliko sam član Vlade, upoznata sam načelno sa tom situacijom, da postoji ta opasnost. Međutim, isto ono što mogu reći, o čemu je bilo riječi, je da Ministarstvo zaštite okoliša traži i iznalazi moguće rješenja kako bi se taj efekt umanjio i ujedno omogućilo da smanjivanje, planirano, predviđeno smanjivanje poreza na dodanu vrijednost na električnu energiju osjete građani. Hoćete li moći utjecati na izbor svojih državnih tajnika? Državni tajnici, svi to znamo, jesu u domeni političkih imenovanja i politički imenovanih dužnosnika. Mi smo sada u ovom trenutku u ministarstvima u snimanju
u stvari potrebnog broja državnih tajnika. Do ponedjeljka treba dostaviti prijedlog. Koliko planirate da vam treba? Pa nisam još donijela konačnu odluku. Ono što je, međutim, važno, ja bih rekla, za državne tajnike, jest da moraju biti spremni raditi na provođenju programa vlade, preuzeti jednim dijelom i stručne, a drugim dijelom i menadžerske poslove u ministarstvima. Što mislite o ministru Goranu Mariću i ekonomskim stajalištima koje on zastupa? Ministar Goran Marić član je vlade i svi mi kao članovi vlade na čelu sa predsjednikom vlade imamo zadaću raditi na jedinstvenom cilju vlade, a to je što je moguće bolje upravljati Hrvatskom državom. I to u bilo kakvi različiti ekonomski stavovi, pogledi na taj način postaju manje važni, jer mi se sada nalazimo u jednom sasvim drugom kontekstu, u kontekstu izvršne vlasti, gdje svako ima svoje zadatke sa ciljem da se realiziraju zadaće i ciljevi vlade. I molim vas još zadnje, jeste li podnijeli zahtjev za članstvo u HDZ-u? Jesam. Kada? Ja sam podnijela zahtjev početkom ovoga tjedna. Postoji procedura, s obzirom da je poznato da sam ja istupila iz HDZ-a zbog neslaganja sa politikom bivšeg predsjednika i na neki način tadašnjim trendovima u kojima se HDZ okretao prema nekim prošlim temama, odmicao od gospodarstva, od budućnosti. Procjenjujem da sa gospodinom Plenkovićem ta se je slika u potpunosti promijenila. HDZ se vraća na pozicije stranke desnog centra, Europske pučke stranke i ja naravno sukladno proceduri ću pričekati odluku HDZ-a. Gospođo Dalić, hvala vam lijepa. Hvala vama.